Dame i gospodo, dragi prijatelji, gospodine Kršnjavi, dragi naši gosti koji već godinama dolazite u grad Slavonski Brod upravo radi Mije Čorak Slavenske, jer ovih dana imamo tjedan plesa u gradu Slavonskom Brodu. Ove godine je to baš na dan njene smrti. Ali evo, možemo biti ponosni kao Brođani da smo imali jednu takvu sugrađanku, jednu od najvećih balerina svijeta, najveći u 20. stoljeću, i mislim da na to posebno naši dragi sugrađani mogu biti ponosni. Od prvih dana rekao bi da je bila posvećena baletu, plesu i ostalom, i sve što je radila u životu, radila je upravo u tom pravcu, i sve što je radila, radila je vrhunski. Čitajući ovih dana nešto malo o njoj, sudjelovala je i na olimpijadi u Berlinu, i tamo je zadivila, i to plesovima iz Slavonije u narodnoj nošnji. Svi su bili oduševljeni. I na taj način je pokazala odakle potječe, odakle je krenula, a poslije nije bilo granica, znači prošla je sve moguće svjetske pozornice i pokazala što ples može napraviti i što jedan čovjek može izvesti u toj umjetnosti. Još jedan put kažem, možemo biti ponosni kao Brođani uz njenu spomen ploču, uz današnje otkrivenje ovog kipa i spomenika našoj mi, uz ovu, ja bih rekao, velebnu našu kazališnu koncernu duranu, možemo reći da se ovaj grad na jedan mali način odužio jednoj od najvećih umjetnica, jednoj od najvećih Brođanki, a to je Mija Čorak Slavenska. Ja se zahvaljujem gospodinu Kršnjavi, jer vrlo brzo smo se dogovorili da se ovo odradi. Bila je ideja da to bude za rođendan, nažalost, radi gužvi, radi korone i svega ostaloga što je bilo, da ne žurimo, da ne pravimo možda greške u koracima, odlučili smo se da to ipak bude, evo, za dan kad nas je napustila Mija. Ove godine slavimo, odnosno prisjećamo se 20 godina od njenog odlaska, i ovo je, mislim, najbolji način na koji smo se mogli odužiti našoj Miji. Ja vas još jedan put pozdravljam, i ono što mogu reći, uživajte ovaj tjedan, jer evo, večera su sva nacionalna kazališta u gradu Slavonskom Brodu. Split, Rijeka, Zagreb, Osijek, i mislim da je to dovoljna razlog da se ostane ovdje u ovoj dvorani. A za sve ostale, znači, svaki dan ima programa, dođite, uživajte, a zadnji dan je predviđen za ove iza nas. Možda je tu neka nova Mija ili neko ko će biti približno kao Mija. Evo, još jedan put vam se zahvaljujem i hvala što ste došli da podržite otkrivanje ovog spomenika. Hvala vam. Bio sam jako, jako radostan, baš me to posebno dirnulo, i već na obilasku grada gdje bi bila najljepša lokacija. Evo, složili smo se skupa da bi to bilo ovdje, gdje je kazališna dvorana, gdje je knjižnica i gdje je, evo, mala Mija u svojim prvim godinama u Savu ovdje, kako je i sama govorila, gledala ptice i sanjala o tome da postane velika balerina. Prvi put sam, evo, moram priznati, tada čuo za nju, vidio njene male isječke, čitao njene misli, fotografije, i sve me to jako dirnulo. Nosila je stvarno jednu posebnu snagu i ljepotu u svim tim izrazima. Mogu samo zamisliti kako je bilo onima koji su je gledali u njezinom životu na pozornici. A evo, čitamo i da su ljudi stvarno bili jako, jako oduševljeni, i da je ona bila jedno utjelovljenje ljepote, harmonije, sklada i svega onoga što je sanjala, da je to i ostvarila. Bila je, kad se evo govori o umjetnosti i umjetnicima, uvijek se spominjemo da je umjetnik darovit. Ona je bila posebno darovita. Ali još više od svega toga, puno je radila. Tako da je ta darovitost bila umnožena, dovedena do onih savršenstava koje su moguće u svim umjetnostima. Darovala je samu sebe svima nama, publici, izgarala je za to, i taj dar je, evo, i ostao utisnut u cijeli ovaj svijet plesa, koju i dan danas onda pamti
koja je posebna balerina. To da je bila naša prva hrvatska prima balerina i da u rodnom Brodu sada taj zlatni labud, kako sam ja zamislio, je sletio i vratio se ovdje da trajno bude. Sama je govorila da još u mladosti da nikad ne bi plesala bijelog labuda radi poštovanja prema Ani Pavlovoj. A evo, ja sam je baš zato napravio u toj jednoj pozi iz Labuđeg jezera, da upravo u njoj nekako ostane upisana svima nama ovdje za svakodnevnicu, jer je stvarno cijeli svoj život posvetila plesu i umjetnosti. Svi su je nekako na tome pratili, njeni profesori, obitelj, majka, kćer, kako smo slušali. Sama je čak rekla da uz sve druge stvari u baletu treba imati jednu posvećenost, poput jednog Franje Asiškog sveca, i cijeli se darovati. Eto, to upućuje onda i na darovatelja, i meni je baš bilo znakovito kad smo sad prekjučer stavili ovaj spomenik ovdje, da je to baš bilo na dan svetoga Franje, njegovog preminuća. Pa evo, nadam se da će vam se svidjeti, da sam ja bar malo uspio uhvatiti taj njezin korak kojem je ona proplesala svoj život. Thank you.